Poštovani gledatelji, lijep pozdrav, pratite još jedno izdanje emisije Veliki Judi. Mi se sada nalazimo u osnovnoj školi Gornja Poljica, koja u mjestu Srijane na području Gornjih Poljica djeluje dugih 147 godina. Iako mala, ova itekako aktivna škola učenicima daje mogućnost da sudjeluju u raznim odgojno-obrazovnim programima i projektima. Prije razgovora s našim današnjim gostom pogledat ćemo zajedno uvodni prilog o kakvim projektima je točno riječ i što su sve djeca u tim projektima radili i ostvarili. Na području Gornjih Poljica u mjestu Srijane više od 100 godina djeluje osnovna škola Gornja Poljica. Škola je u sastavu grada Omiša, osnivač je Splitsko-dalmatinska županija. Jedina je to odgojno-obrazovna ustanova na vrlo značajnom hrvatskom kulturnom, pravnom i povijesnom području nekadašnje Poljičke republike. Iako mala, ova škola aktivno sudjeluje u raznim odgojno-obrazovnim programima i projektima. Stvarno smo sudjelovali tijekom ove školske godine u raznim projektima, natječajima i programima. Recimo moja prva knjiga, Ruksak pun kulture, čitajmo mi u obitelji svi. Nedavno su tako učenici sudjelovali u projektu Ruksak pun kulture, kojeg provode stručnjaci za razna umjetnička područja. Radi se o umjetničko-edukativnom programu koji je pokrenut prije 4 godine od strane Ministarstva kulture i Ministarstva znanosti i obrazovanja. Provodi se u hrvatskim vrtićima i školama. Pa tako, te radionice pokrivaju područja izvedbenih umjetnosti, filmske umjetnosti, baštine, književnosti i slično. Zapravo, što je cilj tog projekta? Važno nam je, cilj tog projekta je da književnost, odnosno umjetnost i kultura budu jednako dostupni svoj djeci na području Republike Hrvatske bez obzira gdje oni stanuju. Tako da smo eto tim projektom nastojali približiti umjetnost i kulturu djeci koja žive ovako u područjima sa ograničenim pristupom takvim sadržajima. U sklopu programa Ruksak pun kulture u osnovnoj školi Gornja Poljica održana je radionica Sva lica jednog pisca, na kojoj je nagrađivana književnica Ana Đokić sedmašima i osmašima pokazivala kako pisati priču poput profesionalaca. Da ima više talenata nego što je mislila, sudjelujući na radionici, otkrila nam je to učenica Karla Pavić. Književnica Đokić nam je zadala temu i usmjeravala nas kako oblikovati priču. Mislim da smo na radionici puno naučili, posebice nas nekoliko koji se želimo ozbiljnije baviti pisanjem. Isto tako voljela bih da u našoj školi se više, da možemo ugostiti više pisaca. Učenici osnovne škole Gornja Poljica sudjelovali su i na državnom natjecanju Moja prva knjiga. Kao zadatak su imali osmisliti priču na 16 stranica i samostalno ju ilustrirati. Dakle, cilj je bio isto tako potaknuti ih na kreativnost, na maštovitost, razvoj njihovih literarno-likovnih vještina, tako da su oni to do kraja ožujka izradili i to smo sad poslali, evo željno iščekujemo rezultate. Sudjelovali su učenici Toni Stazić sa svojom pričom Avantura u Americi, učenica Paula Mikas koja je napisala Zabranjena vrata i učenica 6. razreda Ivana Lasić koja je napisala priču o jednom Valentinovu. Sudjelovala sam u natječaju Moja prva knjiga gdje sam sama osmislila i oslikala priču na 16 stranica, a naslov je priča o jednom Valentinovu. Otkuda ti inspiracija, o čemu se radi u toj priči? U toj priči se radi o jednom dečku kojeg sam se zaljubila i pisala sam što se dogodilo na taj dan na Valentinovu u našoj školi. Opustiti se uz knjigu i udubiti u svijet knjige najviše voli petašica Paula Mikas, koja zahvaljujući natječaju za mlade pjesnike na koji se škola prijavila imala priliku pokazati svojih 10 pejzažnih lirskih pjesama u kojima je pisala o prirodi i godišnjim dobima. U studenom sam sudjelovala na županijskom natjecanju u čitanju na glas. Isto tako sam sudjelovala u natječaju Goranovo proljeće. To je natjecanje gdje se gdje sudjeluju mladi pjesnici sa svojih 10 lirskih pjesama različite tematike. Ove godine nisam nagrađena, ali sam prošle godine bila pohvaljena. Ove zime ispričala nam je knjižničarka Ivana Pavić. Trećaši su imali priliku sudjelovati u nacionalnom projektu obiteljskog čitanja Čitamo mi u obitelji svi. Projekt je to osmišljen po načelu putovanja knjižne na prtnjače od jednog do drugog učenika trećeg razreda.
Dakle, svaki petak jedan od učenika trećeg razreda bi uzeo na prtnjaču sa 7 knjiga raznolike tematike, nosio je kući i onda bi tijekom 5 dana zajedno sa svojim roditeljima iščitavao, prelistavao tu knjigu, vjerojatno bi kući razgovarali o pročitanom i onda smo imali knjigu dojmova koju su učenici mogli napisati svoje najljepše dojmove. Peti dan bi učenik vratio taj ruksak u školu i onda bi pred svojim razredom pričao o tome kako je proveo tih 5 dana uz knjige. To smo tako jednostavno organizirali kako bi se učenici naučili usmenom izlaganju, kako bi potakli i druge kolege u razredu na izgradnju pozitivnog stava prema čitanju. Trećašima se najviše svidjela knjiga Naš planet o zemlji, zatim popularna knjiga u stripu Gregov dnevnik i dječji roman Marama s bubamarama. Sve ovo potvrđuje kako osnovna škola Gornja Poljica itekako puno radi na razvoju kulture čitanja i pismenosti, a učenici vole posjećivati knjižnicu i provoditi svoje sate uz knjigu. Evo, naša knjižnica je mala, ali je učenici jako dobro prihvaćaju, često dolaze, stalno pitaju šta ima novo, šta se jeste nešto nabavili i slično. Evo, knjižnica je nažalost još uvijek ispod standarda za školske knjižnice. Imamo negdje oko 2300 jedinica građe, ali evo, sredstvima našeg osnivača županije ili evo nedavno je ministarstvo dalo sredstva za obnovu knjižničnih fondova, tako da evo stalno nešto novo nabavljamo i uskoro nam stiže novih lijepih knjiga i učenici se već raduju. S nama je danas profesor Stipe Božinović Mađor, ravnatelj osnovne škole Gornja Poljica iz Srijana. Dobro nam došli u Velike Jude. Dobar dan. Gospodine Božinović, na početku smo vidjeli jedan prilog o projektima Ruksak pun kulture, moja prva knjiga i Čitamo mi u obitelji svi, u kojem su djeca iz vaše škole sudjelovala. Znači, možemo reći, vaša škola nestaje. Je li uvijek ovako sve živo i radno? Pa je. Uvijek je živo, pogotovo sa našim stručnim suradnicima, našom Ivanom knjižničarkom, a i ostalim kolegama koji rade u školi, koji pokazuju veliko interes za rad sa djecom. Tako da je to samo jedan od projekata ili projekata u kojima smo sudjelovali i na kojima su djeca bila prezadovoljna, a i naši gosti koji su bili prezenteri su bili oduševljeni sa djecom i sa svim što je dočekalo u našoj maloj školi. Rekla sam na početku da se radi o maloj školi, pa koliko učenika i djelatnika broji vaša škola? Pa sad imamo trenutno 56 učenika i imamo 28 djelatnika. Po čemu je vaša škola možda drugačija od drugih i prepoznatljivija? Pa prepoznatljiva je po tome što je mala. Prepoznatljiva je po tome što se nalazi u jednom prekrasnom prostoru i sami ste svjedoci toga. Mi smo oduševljeni u prvom redu sa odgojem naše djece i imamo stvarno korektnu suradnju sa roditeljima, tako da osim obrazovanja naše djece velike napore i trud ulažemo u odgoj, kažem opet roditelja u tome maksimalno polažu. Kada biste se uspoređivali sa drugim školama u Hrvatskoj, u kakvom je odnosu vaša škola? Pa usloženo, mi smo škola koja radi u posebnim uvjetima. Čim smo posebni uvjeti, znači da su sva naša djeca putnici. Mi imamo 56 učenika, 54 putnika, 3 autobusa koja njih dovode i 3 autobusa koja njih odvode iza 5. i iza 7. sata. Po tome smo specifični, međutim mi imamo stvarno kvalitetne djece i zbog toga što smo mala škola imamo mogućnost svakom učeniku se posvetiti individualno, njegove vrijednosti maksimalno iskoristiti i doći u situaciju da naši učenici svoj maksimum daju bilo u likovnom, bilo u glazbenom, bilo u povijesti, bilo u zemljopisu, tako da literarnom gdje svake godine sudjelujemo i predstavljamo, unatoč malom broju učenika, predstavljamo se sa svojim dramskim radovima, recitatorskim radovima. Rekli ste 56 učenika, koliko imate razrednih odjela i kako imamo, je organizirano? Imamo 8 razrednih odjela i na našu veliku sreću radimo samo u jutarnjim satima, znači kroz jutro. Koje ste sve projekte do sada proveli u kojima sudjelujemo? Na početku smo vidjeli u prilogu 3 projekta. Koji su još ostali? Gledajte, poanta svega i rada u školi, ne dajem ja projekta, niti ja nekome na silu pružam mogućnost da se on ili da on to nešto radi. Znači svaki projekat koji u školi krene od učitelja, krene od stručnog suradnika, krene od djece. Tako da ono što oni žele, mi maksimalno podržimo. Ja kao ravnatelj škole sam dužan da njim materijalne uvjete osiguram, tako da je to ona osnova svega. A surađujemo i svim tim projektima koji jesu i koji, ponavljam, učitelji koji žele, a i djeca žele da sudjeluju. Tako da osim Zdrav za 5, preko Lidrana, preko ovih školskih natjecanja, preko školskih sportskih natjecanja, gdje i naši učenici, unatoč malome broju učenika, sudjeluju na tim sportskim natjecanjima. Tako.
Možete li nam malo kazati više o projektu Zdrav za pet koji se kroz ovaj mjesec provodi u vašoj školi? Zdrav za pet je projekat koji se već provodi niz godina, ne samo na području naše škole, na području i grada Omiša kojima mi pripadamo i na području države. Kroz taj projekat, osim posjeta policijskih službenika koji pričaju o prevenciji ovisnosti od droga, alkohola i u zadnje vrijeme interneta, imali smo predavanje gospodina Radoje iz policijske postaje Split, gdje je bilo baš priča o ovisnosti o internetu i tim situacijama koje se mogu dogoditi na Facebooku i na poanta je svega da mi djeci pružimo mogućnost da oni sagledaju svijet sa ove situacije koja njima nije bliska. Naša djeca su i unatoč tome što se nalazi u ovom malom području, oni su izolirani od tih utjecaja i alkohola i droge i interneta, tako da taj Zdrav za pet nama pomaže da im pokažemo i neku drugu situaciju i neku drugu sliku svijeta koju oni ne vide trenutno. Ove godine ste proslavili Dan škole. Kako je bilo na proslavu? Bilo je vrlo interesantno. Mi inače Dan škole provedemo na način da organiziramo terensku nastavu. Prethodnih godina smo bili i u Zagrebu, u Zoološkom vrtu, pa smo bili u Karlovcu, u akvaparku, pa smo bili u Sinju, u muzeju Alke, pa smo bili u Kninu, na Tvrđavi. Ove godine bili ste u Dolini Neretve. Tako je, ove godine smo bili u Dolini Neretve, bilo je prekrasno, osim posjeta na Roni i muzeju. Bili smo u Prirodoslovnom muzeju u Metkoviću i poslije toga smo imali jedan safari kroz deltu Neretve. Bilo je stvarno prekrasno, učenici su prezadovoljni. Imali su što i naučiti. Tako je. Sudjelujete u dosta natječaja, poput knjigodara, kvizova, čitanje Ne dolazi u pitanje, Moja prva knjiga. Možemo i slobodno iz toga iščitati kako dosta radite na promicanju kulture, razvijanju kulture čitanja i na kraju čitalačkoj pisanje. Apsolutno, ne samo kulture čitanja. To je ono što mi možemo pružiti našoj djeci kulture kroz razne projekte i natječaje u kojima oni sudjeluju, prijavljuju se sa svojim radovima. To je ono što ne traži puno ljudi, nego individualno. Ono, rekao sam malo prije kad smo pričali da mi svakom učeniku pokušavamo maksimalno dati mogućnost da on svoje sposobnosti istakne. A ti projekti koji idu sada kroz čitalačku, ispada da mi samo čitamo. Ne, mi imamo i druge projekte. Mi svake godine našu djecu odvedemo u kazalište, to je obavezno. Odvedemo ih u kino, što je obavezno. To su stvari koje njima nedostaju u ovome području. Radite i na popularizaciji matematike. Tako je, radimo na popularizaciji matematike. Kolegica Marina Crvelin, ona je vrlo aktivna, tako da je ona u svom području organizira dane matematike, a ujedno s kolegicama iz Engleskog su radili bili jedan stvarno kvalitetan projekat koji su prezentirali kroz školske knjige, kroz školske novine i još par ovih časopisa su objavili svoje radove. Vaši učenici sudjelovali su u projektu 9 dana bez ekrana. Kako je to izgledalo? Bilo je vrlo teško, ne samo njima, nego i ostalima. Međutim, teško je bilo, ali izdržali su. Većina njih. Neki su onako krijavice koristili to, ali šta ćemo to. Znamo koliko su djeca dosta danas u 21. stoljeću izložena tehnologiji, a imaju li djeca u vašem ovdje prekrasno mjesto problema? Svi vidimo dosta je prirode koja ih okružuje. Jesu li oni toliko ovisni o mobitelima i ostalim uređajima? Moderne tehnologije su došle i u naše kraje. I većina naše djece, bar ona koja po zakonu mogu, imaju i onda Androida, imaju pametne telefone i oni to koriste. Međutim, većina naše djece potiče iz obitelji sa više članova. I dosta njih radi kod kuće, doma, pomaže, tako da ti utjecaji modernog vremena još uvijek kod nas malo sporije stižu i dolaze. Imate li u vašoj školi učenika s posebnim potrebama? Pa nemamo učenika s posebnim potrebama, imamo neke učenike koji su sa individualiziranim pristupom, ali kažem, pošto je mali broj učenika, mi svakom učeniku prilazimo individualno, tako da nikakav problem nije bio, niti je problem bilo kojeg učenika pripremiti i da on zadovolji svoj program, ali ne, nemamo ih. Koliko ste zadovoljni zapravo infrastrukturnim izgledom vaše škole i tehničkom opremom? Pa gledajte, mi, kad sam ja tu ravnatelj, znači, protekle 4 godine, svaka učionica je dobila pristup internetu. Opremili smo svaku učionicu sa televizorom koji u biti je nama ekran. Sve ono što je potrebno što se tiče materijalnih uvjeta, kolege, učitelji koji rade u više škola kažu da je kod nas stvarno super. I mi se trudimo da bude, da ono što drugim školama problem, internet problem, ne znam, papira, bilo što, to kod nas nikakav nije problem. I izlazimo maksimalno susret učiteljima što se tiče materijalnih uvjeta. Uh-huh.
Osnivač vaše škole je Splitsko-dalmatinska županija. Tako. Koliko vam oni pomažu u radu? Županija nam dosta pomaže. Svi ovim našim projektima koji su bili u zadnje vrijeme, koji su ticali terenske nastave ili posjeta djece kazalištu, pomogli bi nam, pomaže nam i grad Omiš kao naš grad na području kojega mi djelujemo. Sve više, znači u zadnje vrijeme sve više nam pomažu, županija pomažu im projektima koji smo provodili, jedan od najvećih projekata koji smo sad imali, koji se ne tiče škole, bio legalizacija ovih prostora. Znači, škola do prije mjesec, dva dana nije bila vlasnik ni zemljišta, ni ovih zgrada koje se nalaze oko nas, tako da smo mi uspjeli prošli riješiti pitanje vlasništva i terena i zgrade i objekata, tako da smo mi sad svoj na svojima, to je jedan od uvjeta za ove projekte kasnije koje županija traže, energetske obnove škole i bilo šta. To je velika stvar, riješili ste svoj status tako dugo niza godina. Na koji dio rada osnovne škole ste posebno ponosni? A ponosan sam na naše učenike. Ponosan sam na učenike naše koji dođu u srednju školu uspjeti, kad onda naš odličan učenik bude odličan učenik, kad naš dobar učenik bude dobar učenik, a ponosan sam na odgoj naše djece u prvom redu. Evo, rekli ste da obnašate dužnost ravnatelja već 4 godine. Kako je biti ravnatelj i koji su za vas možda najveći izazov vaše posla? Pa meni je lijepo biti ravnatelj. Ja uživam u tome poslu, pruža mi mogućnost da pružim sve što znam, da pokažem, a s druge strane mi pruža mogućnost da pomognem i kolegama i učenicima da oni razviju svoje potencijale. Ili, meni je drago kad je Marina, Ivana, bilo koja kolegica, Ana, Željana ili Julija dođe tu i kaže ravnatelju, mi bi napravili taj projekat, ja sam onda prezadovoljan i na meni je da ja to omogućim da oni to naprave, a zato i jesam ravnatelj. Prije nego što ste postali ravnatelj, obnašali ste dužnost, možemo to tako kazati, profesora tjelesne i zdravstvene kulture. Bio sam profesor tjelesne i zdravstvene kulture 20 godina u Sinju, u gimnaziji. Poslije toga sam bio 4 godine savjetnik za tjelesnu kulturu pri Agenciji za odgoj i obrazovanje, pa sam bio 5 godina ravnatelj u Lukšiću i ostao sam tu 4 godine. Otkuda ljubav prema sportu i fizičkoj aktivnosti? Pa podmaleno. Trenirao sam nogomet i bavio sam se sportom kao dijete i kasnije to ostalo pre mene i ostalo u meni. Onda, eto, jednostavno tako splet okolnosti došao da volim raditi s djecom i bio sam trener do prije 10 godina. Znači, tako. Dobro se snalazite iz te jedne sfere, ajmo reći, aktivnog života, da. Sad u sferu birokracije, ravnateljskog posla. Tu mi je 4 godine agencije dalo stvarno dobru poduku i tu sam dosta naučio i osnova svega i kvalitetnog rada ravnatelja svih nas je da moramo znati de facto sve te zakone koji danas dolazi o zaštiti podataka i pravilnike. Ali dobro, tu moram spomenuti i Antonija Ivanu, bez koje ja stvarno ne bih mogao, to su moj tajnik i šef računovodstva, to su stvarno desna lijeva ruka. Bez toga ste dobro umreženi. Ne, to bez dobre suradnje nema ni dobrog posla. Nema, bez dobre ekipe nema posla dobrog. Nedostaje li vam neposredno rad u radu s učenicima? Pa nedostaje, ali eto, ako kolega Dalibor koji put izostane uskoči umjesto njega. I uživam stvarno. Ali meni je to uživanje biti ravnatelj, uživanje biti profesor, ja se ne bojim ničega. Koliko vam je važan status e-škole? Pa gledajte, e-škola je izuzetno važna za sve nas, jer ona omogućava modernu tehnologiju, moderna vremena, ali opet i unatoč tome treba i neposredni kontakt i sa roditeljima. Jer puno toga doznamo i bez e-škole, znači u neposrednom razgovoru sa roditeljima, razgovoru sa učenicima, to puno više pomaže nego ovaj drugi dio. Koji su vam najvažniji prioriteti ove školske godine? Pa što se tiče škole, prioritet mi je da ostanemo na 8 razreda, ja na tome ne mogu puno pomoći, ali eto ove godine upisujemo 6 učenika u odnosu na 2 prošle godine, tako da je to neki napredak. Ali prioritet mi je znači da nastavimo dalje što se tiče materijalnih uvjeta škole. Nama trenutno je WC vani, naši učenici izlaze kad je ružno vrijeme, kad je lijepo, izlaze vani, idu u WC, što nije baš primjerno u 21. stoljeću. I drugi prioritet mi je spajanje škole na vodovod, ne znam, 20 metara od škole, voda teče, mi još nemamo vodovoda, nego koristimo vodu iz bunara. Po vama, kada biste sve to mogli realizirati? Pa vodu ćemo vjerojatno realizirati do početka školske godine. A što se tiče samog projekta, ja vjerujem sad kad smo riješili pitanje ovih legalizacije i kad smo postali svoji na svome, da onda županija će ima razumijevanje za ove sve druge stvari. Ili znate sami da ništa ne možete raditi ako vi niste svoji i ako niste vlasnici onog prostora na kojem se sad trenutno nalazite. Kakvi ste po pitanju prvašića? Koliko ste ove godine upisali? Ove godine smo imali 2 prvašića, a sljedeće godine imamo 6. I to je napredak u jednoj konstanti. Mi računamo negdje 4-5 da bi bilo učenika po generaciji.
što realno je za očekivati. Ja ovdje kad sam došao na mjesto ravnatelja, mi smo imali 85 učenika, sad u 5 godina smo izgubili 30 učenika. Vidi se jedan taj zamjetan pad. Tako je, zamjetan je pad. A ja se nadam da će infrastrukturni projekti tipa ova cesta od Biska prema Blatu na Cetinu će se napraviti, da će taj vodovod doći, da će se otvoriti neka radna mjesta na što mi kao škola ne možemo utjecati jednostavno, to je tako. Ali... Kakvi ste zadovoljni u globalu sa školstvom danas? Pa ja želim reformu šta prije. Po pitanju čega? 35 godina radim u školi i smatram da je vrijeme da se napravi, jer ne mogu učenici nositi torbe od 30 kila, 50 kila, ne znam nijakoliko, oni svake godine to rade. Ja podržavam, ne u mjesecu, podržavam svakog ako god želi tu reformu napraviti, ono stvarno nema više smisla. Jednostavno vrijeme nas gazi i naši učenici ne trebaju toliko informacija, oni trebaju dobiti prava znanja, prave informacije i kad izađu u srednje škole, oni moraju biti osposobljeni za rad. Jel u tom smislu mislite na digitalizaciju, da im se smanji ta građa knjiga? Ili... Pa nije stvar, oni trebaju učiti za život. Jednostavno da sve ono što uče da ima smisla, a to djeca vole. Djeca vole primjere, djeca vole učiti za život, oni žele učiti jednostavno da znaju zašto to uče, da shvate svrhu svega toga. Evo, rekli ste neke od vaših budućih planova da se škola još malo bolje infrastrukturno posloži, da dobijete, da riješite pitanje vode. Možda, koji su još vaši budući planovi? Želite li uvesti neke inovacije u školu? Pa gledajte, ja vjerujem da će reforma školstva krenuti sljedeće godine. Mi imamo ove godine predviđeno ministarstvo da opremi informatičku učionicu. Ukoliko ono ministarstvo pomogne u opremanju ili županija kao osnivač u opremanju te učionice, onda ima namjeru da učionicu stranih jezika osposobimo na način da učenici imaju svaki svoje računalo i da oni mogu koristiti preko audio snimaka da kvalitetnije savladaju program iz nastave stranog jezika. Učenici imaju talijanski i engleski strani jezik. Tako da bi nam to bilo ove godine jedan veliki projekt. Ja sam nadam da ćemo u tome uspjeti. Evo, nadam se da ćemo se to ostvariti. Pa ja vjerujem. Poznajući nas sve u školi, vjerujem da ćemo mi to napraviti. Evo i za kraj, što biste poručili učenicima, što učiteljima? Pa poručio bih učiteljima da i dalje nastave svoje projekte i da se ne zadovolje ambicijama toga maloga sela. Jednostavno da žele više. A isto tako učenicima našim bi poručio da i oni žele više. A po onome svemu što imam i povratne informacije koje imam, oni stvarno žele više i to mogu napraviti. Borci se poznaju malim stvarima. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Hvala vam. Poštovani gledatelji, ostanite još malo uz nas. Vrijeme je za kratki presjek tjedna. U Gradskom kazalištu Lutaka u Splitu prošlog tjedna održan je 8. susret djece i učenika Čakavaca pod nazivom Dica i Čakavica. Na tradicionalnom susretu sudjelovalo je više od 100 djece iz splitskih, kaštelanskih i trogirskih škola, kao i mališani iz dječjih vrtića iz Splita, Kaštela te iz Hvara i Jelse. Mali Hvarani hrabro su izrecitirali zahtjevne stihove, pa smo iz prve ruke saznali je li ih bilo teško naučiti. Pa, bilo je meni malo teško, ali to sam brzo naučio. Mi smo dica, fore naš grod, imamo voju vodostat, cuvajte ga za nos i nemojte ga prodat. Osnovna škola Bijači, inicijator je susreta Dica i Čakavica, a organizator je Dječji vrtić Radosti Splita. Prvi put je upriličen na 20. Čakavskoj večeri 2011. godine. Svake godine organizira ga druga ustanova i obuhvaća djecu predškolskog, osnovnoškolskog te srednjoškolskog uzrasta. Motiv iniciranja i Čakavskih večeri i ovoga projekta Dica i Čakavica je upravo da taj proces odumiranja Čakavice barem malo zaustavimo, jer znamo kako je trenutno situaciji taj naš dijalekt kojega mi volimo nazvati govorom. Manji broj, puno ljudi govori Čakavicom i zapravo mi djecu moramo učiti. Naši učitelji, mentori ih uče kako govoriti čakavski. Nekad je Čakavica odzvanjala i kaštelanskim, splitskim, trogirskim i otočkim kalama. Situacija je danas drugačija, ali ja vjerujem zajednički napori koje svi činimo da će pridonijeti tome da taj proces odumiranja Čakavice bare malo usporimo. Cilj ovog programa je da se čuva naš jezik, da se on
on ne zaboravi, da se ne zaborave korijeni, to je bogatstvo sa svih strana, znači Dalmacije iz Soto kad su nam došla djeca iz škola, iz vrtića, znači bit će jedna široka paleta uzrasta i zapravo htjeli bismo taj jezik prikazati najmanjima kao nešto što je sjajno, što je lijepo i što nije teško učiti i voljeti kad se pravilno to radi. Brojna publika mogla uživati u raznolikim izvedbama djece i učenika na čakavskom narječju, koji su svojim maštovitim i originalnim nastupima pokazali nazočnima svoje umijeće recitiranja, glume, plesa i pjevanja na jeziku svojih predaka. Studij novinarstva sveučilišta u Mostaru proslavio je 20 ljeća uspješnog djelovanja. Okrugla obljetnica Mostarskog sveučilišta koji se može pohvaliti raznovrsnošću svojih studijskih programa bila je prigoda da se dodijele nagrade i priznanja zasluženim pojedincima i medijskim kućama. Naš studij djeluje već 20 godina, ali najprije kao centar za studije novinarstva direktno pri sveučilištu. 2000. godine prelazimo u okrilje tada pedagoškog, danas filozofskog fakulteta i cijelo to vrijeme se pokušavamo razvijati sukladno praksama najvećih sveučilišnih centara, ne samo u Bosni i Hercegovini i Hrvatskoj, nego i znatno šire, tako da smo potvrdu za to dobili i međunarodnom akreditacijom Europske unije koju je obavljala Agencija za znanost Republike Hrvatske i potvrdila da sve ovo što radimo i kroz teorijske dijelove nastave i kroz praktičnu nastavu, dakle i u medijima i u studentskim medijima ovdje kod nas ima vrijednost i da je to put kojim ovo sveučilište može ići u budućnost. Slavimo 20 godina studija novinarstva. Iz tog studija novinarstva za 20 godina je proistekao još jedan moderan studij odnosa s javnošću, a studij novinarstva je pokrivao na cijelom sveučilištu polje novinarstva, odnosno informacijsko-komunikacijskog polje. Slavlje je tim više što je uprava Filozofskog fakulteta i studija novinarstva danas odlučila odati priznanje svima onima koji su protekli 20, 30, 50 godina gradili profesiju novinarstva, standarde tog novinarstva na ovom području promicali svoju profesiju. Koliko god smo podijeljeni, mi pripadamo jednom, ja bih rekao, istom ili sličnom informacijskom prostoru. Novinarstvo kao profesija ima važnu ulogu u razvoju demokratizacije i općenitih društvenih procesa, kako u Hrvatskoj, tako posebno i u Bosni i Hercegovini. Stoga je najvažnija uloga obrazovne institucije u kreiranju novih djelatnika u branši novinarstva. Ovo mi je prilika da malo progovorim o govoru mržnje, što je zapravo top tema o kojoj svi pričaju, o fake newsu. Ja sam koncipirala na taj način svoje predavanje, ali eto, drago mi je da sam kao novinarka dobila priliku i na Mostarskom sveučilištu nešto reći. Posebno što sam se oduševila jer sam prvi put ovdje i vidim da je to jedno dobro strukturirano sveučilište, da je središte života ovdje naših Hrvata u Bosni i Hercegovini i to mi je jako drago. Zato što zapravo sve leži na znanju, a ovdje je prilika da ljudi steknu znanja. 20. obljetnica Filozofskog fakulteta i studija novinarstva u Mostaru bila je povod okupljanja predstavnika medija iz Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Među laureatima bila je i televizija Jadran kao promotor kako studija novinarstva na Filozofskom fakultetu u Mostaru, tako i Mostarskog sveučilišta. S novom školskom godinom otvorit će se Centar izvrsnosti iz prirodoslovlja. Nastavak je to politike Splitsko-dalmatinske županije, u čije je ime Tomislav Đonlić, pročelnik za prosvjetu, kulturu, tehničku kulturu i sport Splitsko-dalmatinske županije, najavio kako će u narednim godinama Centar izvrsnosti pohađati do 1000 nadarene djece. Mi smo rekli da je naš cilj i to jest uključiti 1000 takve djece. U ovom trenutku imamo ih 330. Iduće godine pokrećemo još jedan Centar izvrsnosti iz prirodoslovlja, dakle biologija, kemija, fizika, kroz koji ćemo uključiti još djece, tako da ćemo premašiti brojku od 500 i mi očekujemo da za 2 godine ćemo imati dakle negdje do 1000 učenika, što je naš cilj i rekli smo to, smo postavili kao jedan od naših strateških ciljeva, dakle da kroz taj vid rada sa djecom zapravo podižemo njihove obrazovne kompetencije, a s druge strane da ih sveučilište već u ranijoj fazi prepozna kao svoje potencijalne studente. U srednjoškolce Centri izvrsnosti pohađaju i osnovnoškolci. Na taj način nam je želja zapravo da ih već u toj ranoj fazi usmjeravamo prema nekim područjima prema kojima imaju možda i najviše talenta i afiniteta, kako bi zapravo evo, izvukli svojih sposobnosti najviše i da doprinijeli danas sutra i razvoju društva i naše sredine.
Đonić je istaknuo kako su rezultati s natjecanja iz godine u godinu sve bolji, te kako je cilj da svi učenici nakon završene srednje škole ostanu studirati u svom gradu, te da se kasnije zaposle u Splitu i Splitsko-dalmatinskoj županiji. Mi naravno radeći ovaj projekt željeli bismo da svi ostanu. Nije loše kada nekad mlađi ljudi odu i stječu iskustva drugdje, ali nam je želja svakako da se vrate, da imaju uvjete da ovdje mogu pokrenuti biznis, pokrenuti poslove i da mogu se zapošljavati ovdje i stvarati nove vrijednosti. To je naš cilj. Centar izvrsnosti, prvi za prirodne znanosti, dobit će tako od rujna Splitsko-dalmatinska županija. Nadareni učenici iz biologije i kemije tako će dobiti dodatne mogućnosti da pokažu svoje vještine i nadograde postojeće znanje. Bilo je to sve što smo pripremili za vas u Velikim ljudima, dragi gledatelji. Hvala vam na pozornosti. Ostanite dalje uz program Televizije Jadran. Do sljedećeg tjedna. Lijep pozdrav.